Okupili smo se danas ovdje točno na 30. obljetnicu raketiranja Širokog brijega od strane agresorske JNA, kako bi svečanim otkrivanjem spomen ploče odali dužnu počast i sačuvali u trajnom sjećanju žrtvu šestero naših sugrađana. Ovdje su pred svojim obiteljskim domovima živote izgubili šestero nevinih žrtava, a njihova imena su Veselko Topić, 1940. Bože Soldo, 1953. Jozo Hrkač, 1968. Rajko Hrkač, 1968. Mladen Hrkač, 1972. I Josip Hrkač, 1978. godište. Štovana rodbina naših poginulih, poštovani prijatelji i ostali svi nazočni koji ste došli ovdje jutros ovdje, da okupili se nakon 30 godina poslije svete mise, da se prisjetimo ovih dana i ovih ljudi i žrtava. 30 godina je uistinu brzo prošlo, ali sjećanja i bol, pogotovo vas rodbine, sigurno nije ni mala ni dan danas, niti se može zaboraviti. Ovo je jedan bezobzirni i bezobrazni zločin od takozvane Jugoslovenske narodne armije, jer ovi ljudi nisu nikomu ništa krivi. Oni su živjeli u svom gradu, u svojoj ulici, u svojim kućama, ispred svojih kuća. Tu nije bilo nikakvih vojnih ciljeva, iako su oni pokušavali i objašnjavati da su tu kao bili u gradu nekakvi vojni objekti. Nažalost, ovdje nisu mogli promašiti to, baciti takve razarajuće naprave u središte grada, tu promašaja nema. I na nesreću ovi su se ljudi našli tu gdje su pale te bombe i stradali. To je bilo uistinu događaj koji nas je sve te godine potresao, jer to je bilo prvo od 18 bombardiranja Širokog brijega i naravno da je izazvalo među nama strah, ali brzo smo se, što kažu, organizirali, vojno organizirali i oduprli se toj agresiji takozvane Jugoslovenske narodne armije. I poslije toga sjećamo se da se događalo još žrtava u Širokom brijegu, iako na prostoru Širokog brijega nije bilo borbenih djelovanja, ali Široki brijeg je kao značajno mjesto i neka meta i neprijateljima bio zanimljiv i pokušavali su na neki način tu da udaraju više puta da bi izazvali strah i nered u našim redovima. To u tome nisu uspjeli i naš narod je i tih 90. godina položio ispit i naši branitelji su obranili naša kuće, naša ognjišta i ostali smo živjeti i danas mi uživamo u toj slobodi, iako i dan danas nismo zadovoljni sa svojim političkim položajem, ali imamo ako ništa tu nekakvu slobodu. Evo, toliko, drago mi je da su se ljudi ovdje, susjedi, organizirali u ovoj ulici i pokrenuli ovu akciju da se obilježi ovo mjesto. Ja im ovom prilikom zahvaljujem i čestitam. A evo, mi iz institucija, iz županijske i gradske smo poduprli to u tom financijskom smislu, što je nije teško bilo, ali još jednom čestitam na inicijativi i na ovoj brzoj izvedbi i mislim da ste napravili dobar posao, a svakako ovi ljudi i
ovo mjesto zaslužuje da se evo uvijek prisjetimo ovih žrtava, a posebno ovi mladi današnji koji i puno toga i ne znaju i često puta mogu čuti i ko zna koje kakve krive informacije. Ovo je jednostavno mjesto koje će nas podsjećati na te dane i na te naše žrtve i ljude. Evo, još jednom pozdravljam obitelji i rodbinu ovih poginulih i želim da im Bog podari snage da se mogu nositi sa težinom ovih žrtava i ovog svog života, a svima vama želim da na neki način budete podrška ovim ljudima. Živjeli, hvala. Poštovani i dragi članovi obitelji naših ubijenih sugrađana, poštovani prijatelji, sve vas iskreno pozdravljam i izražavam svoju trajnu sućut. Evo, 3 desetljeća nakon zločina obilježavamo ovo mjesto stradanja naših sugrađana u jednom gnjusnom zločinu. Ponekad možemo čuti kako su naši ubijeni takozvana kolateralna žrtva ili žrtva jedne ljudske i tehničke pogreške nepreciznosti. Rekao bi da je to krivo tumačenje. Nisu oni žrtva ničije pogreške, nego su oni žrtva nečije namjere. Potpuno je jasan bio cilj tog režima totalitarnog, te imperialističke politike, zastrašiti ljude, zastrašiti i obeshrabriti, dati im do znanja da su dostupni u svojim domovima i u svojim dvorištima i da im ne bi palo na pamet pružiti otpor takvoj politici. Znamo da u tom nisu uspjeli. I danas, postavljajući ovo spomen obilježje, neće nas samo podsjećati na nevine žrtve te politike, nego nas treba trajno podsjećati na to da svaka totalitarna politika, da svaka imperialistička politika uvijek rezultira nevinim žrtvama, a među tim žrtvama su i djeca. Želim da ovo spomen obilježje bude trajni podsjetnik na njihovu žrtvu, a da im Bog udjeli pokoj vječni. Molimo i članove obitelji da uzmu svijeće, da se pripreme za polaganje vijenaca, odnosno vijenca. Nakon što smo u svetoj misi najuzvišenijoj molitvi zahvale Gospodinu zahvalili za žrtvu poginulih koju se danas spominjemo, želimo još svojom molitvom preporučiti i nas da njihova žrtva bude plodonosna danas u našem životu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Pokoj vječni darujem, Gospodine. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih po milosrđu Božijem počivale u miru. Pomolimo se. Svemogući vječni milosrdni Bože, ti si izvor svakoga blagoslova. Molimo te po zagoru blažne djevice Marije, kraljice mira, blagoslovi ovaj spomenik. Daj da svima onima koji ovuda budu prolazili, bude podsjetnik na žrtvu ovih ljudi i također poziv na otvorenost za ljubav i strpljivost prema svima koje susrećemo na putu života. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. I neka vas sve ovdje nazočne i ovaj spomenik blagoslovi se mogući milosrdni Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Yes, please. Thank you.